ljudi, dobrodošli u novi kanal koji se zove Kutak o hrčicima. Prvo želim reći da je ovo jedna porodica. Znači ovdje ima ženka, mužjak i dvije ćerke. Počet ćemo. Ovaj debeli je mužjak. Znači njega zovemo Koko. Ova debela je ženka i ona je opet skotna, vidite koliki je stomak. A ženke mogu da okote od 5 do 15 mladih, pa tako da se nadam da će ih ovaj put biti puno. Prošli put je bio mal stomak, a bilo ih je samo 5. Znači, ona ženka zove se Kiko i vidite stomaka. Ok. Ove dvije malce su ženkice i one su rođene 7.7.2016. Znači imaju negdje oko mjesec i po. I to je bilo to za prvi video. Vidimo se u sljedećem videu.